Pred vatrogascima u Konavlima kod Orebića i Kule Norinske još je jedna besana noć. Vatra ne prijeti kućama, no vjetar u svakom trenutku može stvoriti nove probleme. Suze u Nedinim očima, vatra mu je progutala u godinama. Oko 70 do 100 stabala maslina i od 2,5 do 3.000 čokota. Miri je izgorjela kuća u kojoj je imao i tvrtku. Šteta, kaže, najmanje 50.000 eura. Ljutit je što mu vatrogasci nisu dopustili da sam brani svoju imovinu. 400 čovjeka tu bila, povuklo ih se nazad zbog opasnosti, a niko drugi nije preuzeo da brani. Što ćete sad vi? Radi dalje koji do sad, ne, i plaća poreze kao i do sad. Predsjednik DVD-a objašnjava da je situacija bila izvan kontrole. Bila je takva stihija, takva bižanija. Dali smo jednostavno sve od sebe, više nismo mogli. Skakali smo doslovno od kuće do kuće. Nakon besane noći vatra tijekom dana nije prijetila kućama. Požarište je obišao i ministar obrane. Zahvalio je svima na terenu i istaknuo kako je sustav domovinske sigurnosti zaživio na najbolji mogući način. Mi moramo iz požara u požar uvijek biti bolji. I vi ste vidjeli da je sustav ove godine puno bolji nego prošle godine. Jedan od zaključaka će biti da ove godine donesemo program vlade malo ranije kako bi već mogli uočiti i uvesti ove neke naučene lekcije i planirati dodatna sredstva koja će nam trebati i za iduću godinu i godinu nakon toga. Istovremeno, Kulu Norinsku nadljetali su Kanaderi. Evo ovako, gledam ovu cijelu našu sjeverozapadnu frontu i to mi se sad čini da je sve pod kontrolom. Znači ono malo što vidim da se dimi, to se u biti dimi u opožarenome, a to je ispod samoga vrha. Na tlu su pak u pomoć lokalnim vatrogascima stigli i timovi iz drugih krajeva zemlje te vojska. Teren je nepristupačan, dvojica dobrovoljnih vatrogasaca lakše su stradala u prevrtanju vozila. Cesta je popustila, nismo uspjeli reagirati, već smo se vrtili ko na ringišpilu. Božja ruka nas je samo sačuvala, nemam šta drugo reći. Izubijali smo se, ja sam se imao zašto držati. Kolega nije, sad bi ga čuo ovdje, sad lijevo, sad desno. Ozljede ste, zudara, vrat, rame, koljena. Na požrtvovnosti im je u ime vlade zahvalio ministar. Želim vam brz i uspješan oporavak, jednom i drugom. Mi se nadamo i brzom povratku na teren. Opet. Vidite, evo, kakve ljude ima, bravo, svakako. Na 2 požarišta u gašenju je sudjelovalo 400 vatrogasaca sa 100 vozila i 3 Kanadera. Gorjelo je danas i u Islamu Grčkom kod Zadra. Požar je brzo ugašen, gori i u Konavlima, ali daleko od naseljenih mjesta.